Evo, mi smo zadovoljni nakon ove jako, jako duge sjednice. Smatramo profesora Prohića maknuti od rada sa studentima i maknuti od rada na ovoj akademiji kao nastavnik i kao van nastavnik. Znači, oni će ga maknuti. To je obećanje dekana, u kojoj formi točno, pravno, legalno, to se tek će se vidjeti. Ali Akademsko vijeće je izglasalo nepovjerenje prema njemu, da neće nauditi studentima i tako dalje. Isto tako raspravljali su se točke po kojima će se sustav mijenjati. Povjerenstvo i Akademsko vijeće je izglasalo povjerenje prema dekanu da će on nastaviti održavati ove točke, da će nastaviti mijenjati sustav i da će se on ažurirati. Žao mi je što je do ovog došlo mjesec dana već nakon što je krenula akademska godina i na ovakav način, ali mi smo zadovoljni i mislimo da je ovo korak prema naprijed u jednoj jako, jako, jako dugoj i sporoj birokratskoj borbi prema promjeni cijelog ovog sustava. Je li profesor Prohić nešto rekao? Je, on se ispričao za svoje ponašanje, ali mislim da je najbolje da pitate njega dalje za izjavu. Za on malo vaših dojmova o toj isprici profesora Prohića, kako je to vama? Pa naš stav je kao i uvijek da jedina isprika koju on nama mogu ponuditi njegova ostavka. To nismo samo mi rekli, već i drugi studenti danas unutra i to je stav kojim se mi slažemo. Mislim, on je da ostavku, nego je izglasano da neće. Šta mi je Roš rekao osim isprike? Manje to. To je to, da. Je li se dekan... Rekao je da ne želi to obrazlagati. Da, to nisu isprike, on se ispričava zbog toga što je. Kažem, za veće detalje morate pitati njega, ovo je bilo jako emotivna sjednica, jako, jako koja je dugo trajala, tako da znate broj, znate adresu, pitati. Planira li fakultet nešto sa snimkom dalje raditi? Koji zašto? Je li bilo riječi uopće o snimci? Zapravo nismo sigurni, došlo znači do te odluke dekana da će provesti maknuće profesora koji je optužen od rada sa studentima, glasalo se u vezi svega toga. To ni oni nama, nažalost, nisu mogli objasniti. Mislim, to nam je jedna od točaka na kraju dana, da se radi o užasno kompleksnoj birokraciji koja nikome nije jasna, niti osobama koje su unatoč te birokracije i tu unatoč pozivima da se studenti sami, profesori sami informiraju, da pročitaju sve statute itd. itd. uvijek zapravo oni su izrazili da je stav akademskog vijeća da on ne treba biti ni u radu sa studentima, ni u radu bilo koje druge službe na akademiji. Da. Dekan je spominjao da će dalje naći način kako da se to riješi, spominjao je suspenziju, ali usputno. Znači šta točno, tek se treba odrediti dalje na sljedećem akademiju. Dobro, imate li vi zapisnik samoga vijeća? Možete li zaista reći? Zapisnik još nije izašao. Ja sam absolventica koja nije u studentskom zboru, kolegica je bivša studentica. Znači, to morate pitati trenutačno studente. Mi smo ovdje pozvane kao organizatorice prosvjeda. To su sve informacije koje možemo dati. Ima li kakve krivnje kod dekana što je njega uopće odlučio vratiti u nastavu? Je li se dekan osvrnuo na to? Pa ja mislim bolje da na to pitanje pitate dekana. Prvo da. Da. Mislim, ja bi jako rado odgovarala u njegovo ime, ali mislim da to nije fair ni prema meni ni prema njemu. Ali žao mi je da tako brzo pobjegao. Bi pitao, jučer je bilo rečeno da su ovakve stvari danas nemoguće na akademiji. Rečeno je da 2 godine nije bilo nikakvih optužbi, nikakvih anonimnih prijava. Je li to istina i događali se psihološko maltretiranje u nastavi i dalje? Pa mislim da sama činjenica da je jučer bilo 100 studenata, među kojim su većinom nove generacije i profesori, nam govori o tome da se radi o problemu koji nije zastario. Jer za zastari problem ne izlaziš na prosvjed u tolikoj mjeri. I samo činjenica da nije bilo prijava ne znači da nije došlo do nedoličnog ponašanja. To samo znači da studenti očito se ne osjećaju dovoljno sigurno da bi prijavili. Sama činjenica da mi sad baš upravo pričamo o snimci prije 7 godina koja se tek sad rješava, govori o svemu. To sam mislila što je ovdje izgledali vaše kolegice za stvari. Možete li se na ovaj način i mislite li da ste na ovaj način pokazali studenta ne samo akademije nego da
malo šire, da trebaju progovarati na vrijeme i općenito u sustavu ljudi kad se slavaju. Apsolutno, da. To je i naša zadnja točka i poziv apsolutno svim studentima da izađu, da kažu, da se bore za svoja prava. I eto, ovim dvijema odlukama za kojim se nadamo stvarno da će se provesti, da, jer su izglasane, stvarno mislim da smo dali jako veliki vjetar u leđa svima i svim studentima da se bore za svoja prava dalje. Da, jer ja bih jako htjela da je ovo problem samo akademija, ali na kraju dana nedoličnog ponašanja ima svugdje. Jesu li profesori koji su dio povjerenstva do nedavnog bili ovdje na sjednici Akademskog vijeća? Jesu li izrazili svoj stav i zašto su raspustili i hoće li se povjerenstvo možda ponovo okupiti? O tome se nije raspravljalo, novo povjerenstvo će biti sazvano s novim ljudima. Sa novim profesorima, a ovi više neće? Ne, nije se o tome raspravljalo, zato što da ne mogu reći točno.